Sve vas srdačno pozdravljam ispred Stožera civilne zaštite Varaždinske županije. Evo, imali smo nakon dugo vremena jednu fizičku sjednicu Stožera civilne zaštite Varaždinske županije, također uzrokovano ili potaknuto gostima iz Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske. Imali smo posjetu pomoćnika ministra unutarnjih poslova, gospodina Damira Truta, isto tako i koordinatori civilne zaštite. Iskoristili smo tu priliku da napravimo jedan kratak rezime ovog jednog vala koronavirusa koji nije poštedio niti Varaždinsku županiju. Ono što mogu konstatirati da na današnji dan je Varaždinska županija već 4 tjedana bez novo oboljelih i skoro već punih tjedan dana uopće bez ijedno pozitivne osobe zaražene koronavirusom. Lijepo, evo, pozdrav svima. Danas smo, evo, kao što je i načelnik stožer rekao, ovdje na sastanku kako smo analizirali sve aktivnosti koje je radio Stožer civilne zaštite Varaždinske županije. Ovo je jedan sastanak u kontinuitetu koji imam sa stožerima različitih županija koji se događa nakon ovih 90 i nešto dana koje smo imali u kontinuitetu vrlo aktivnog rada, nakon nekoliko sastanaka koji su bili u Zagrebu sa načelnicima stožera, zatim nekoliko videokonferencija i kontinuiranih svakodnevnih telekonferencija kojima smo prenosili i odluke i naloge za različite aktivnosti, a koje mogu reći, a čuli smo statistiku načelnika stožera, da je Varaždinska županija i Stožer civilne zaštite Varaždinske županije zajedno sa svim svojim operativnim snagama civilne zaštite, a i inim snagama odradio na onoj zahtjevanoj razini.